Katarina Panić prva je beba rođena na području opštine Teslić u 2022. godini. Katarina, koja je na svijet došla 3. januara, treće je dijete u porodici Panić. Prema riječima majke Dragane, porod je prošao bez problema. Ja sam Dragana Panić iz Teslića, porodila sam se 3. januara, donijela sam na svijet Katarinu Panić. Teška je 3 kg i 300, duga 53. Kako je prošao porod? Pa dobro. Evo, u pitanju je bio vaš 3. porod? Jeste na moj 3. porod, 2. carski, dobro je se završilo, dobro je prošlo. Pored oca Jove i majke Dragane, Katarini su se obradovale i sestre Jovana i Anđela. A upravo je dolazak novog člana u prvim danima nove godine bio povod da ovu porodicu posjeti i sa 500 konvertibilnih maraka daruje i načelnik Teslića Milan Miličević. Pa znači puno. Znači puno, fino je. Presreći smo što nas je načelnik posjetio. To je naša tradicija da prvu rođenu bebu, odnosno njenu porodicu, simbolično darujemo i nekim novčanim iznosom i poklonima. I to je jedna mala pažnja koja ljudima mnogo znači u nekom moralnom ljudskom smislu. Naravno, nisu to stvari koje će riješiti pitanje nataliteta ni Teslića, ni Republike Srpske, ni cijele Bosne i Hercegovine. To pitanje je mnogo kompleksnije, veće. Tim pitanjem treba da se bavi država, stvoriti uslove za normalan život ljudi, da mogu ovdje da žive, da radi, da zarade onoliko koliko je dovoljno da jedna prosječna porodica može da dostojanstveno živi i dostojno živi. Miličević je ovom prilikom Panićima poželio puno zdravlja i sreće, uz nadu da će ova godina biti godina sa dosta rođenih beba kako u Tesliću, tako i u cijeloj Republici Srpskoj.